Kad me nešto zaboli, odmah se požalim. Boli me glava, migrena. Bole me leđa, previše sjedim. Umnjak, desno koljeno. Kad pijem mlijeko, boli me trbuh. Desno rame ako previsoko dignem ruku. Boli me vrat. Jedva okrećem glavu, stvarno me boli. Ali najviše boli bol koju prešutimo. Zato kad te boli, moraš reći. Boli me.